Za samo nekoliko trenutaka napokon ćete saznati vjeruje li vam pas i svojim životom. Što mislite? Prije nego krenemo s listom, pozivam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja te da pozoviš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. A sada slijedi top 10 znakova da vam pas vjeruje svojim životom. 10. znak, pas vam krade odjeću i obuću. Osobe kojima psi vjeruju i koje vole žele uvijek imati pokraj sebe. Iako vi ne možete biti 24 sata na dan uz njih, oni su se dosmislili odličnog načina da im uvijek budete blizu. Koji način? Naime, pas koji vam vjeruje će uzeti vašu odjeću i obuću, spremiti ju u spremište i neće vam je htjeti vratiti. Dakle, ovo je jasan i ponekad preočit znak povjerenja i ljubavi. 9. znak, pas želi igru i društvo. Još jedan jasan znak povjerenja je da pas stalno traži vaše društvo i želi s vama provoditi vrijeme u igri, ali i drugim nezabavnim aktivnostima. S druge strane, isto kao i mi ljudi, kada nekome ne vjerujemo, tada ne želimo s njime provoditi vrijeme, zar ne? 8. znak, pas sluša vas. Čak i najneposlušnije pasmine pasa slušaju vođu čopora, odnosno one kojima vjeruju. Naime, ovo je prirodno urođeni instinkt da se vođa slijedi i sluša kako bi čopor preživio. Dakle, ako vas pas smatra vođom i ako vam vjeruje, tada će slušati vaše naredbe i izvršavat će ih. 7. znak, pas omogućava drugima da ga dotaknu i dragaju. Posebno ako posjedujete zaštitničko nastrojenu pasminu pasa, možete primijetiti kako su vaši kućni ljubimci nepovjerljivi prema strancima. Ipak ako vam pas vjeruje i vidi da vi vjerujete osobama koje vam prilaze, dopustit će da ih dragaju i neće biti anksiozni. Ovo je malo teže uočljiviji, ali opet jedan od znakova povjerenja. 6. znak, pas zna vaš raspored i vašu rutinu. Ako ste gledali moje prethodne videe, više puta sam naveo kako psi imaju svoju rutinu i vole kada im se ona ne mijenja. Također, psi su pametne životinje koje mogu i žele zapamtiti rutinu osoba kojima vjeruju i koje su im drage. Jeste li kada primijetili da pas zna kada odlazite na posao ili kada se vraćate? Ako je vaš odgovor da, psi su zapamtili vaš raspored i vjeruju vam. 5. znak, pas vam okreće leđa. Psi su životinje koje su u prošlosti imale puno neprijatelja i nisu se mogle priuštiti da nekome okreću najranjiviji položaj, odnosno leđa. Tako ako vam pas okrene leđa, to znači da vam u potpunosti vjeruje. 4. znak, pas se naslanja na vas i želi spavati s vama. Ako se pas naslanja na vas, to je mala gestica kojom pas kaže da vas voli, vjeruje vam i da vas označi kao njegova osoba. S druge strane, i psi su kao i mi ljudi ranjivi kada spavamo. Dakle, kada pas želi spavati s vama, to znači da vam vjeruje i ne boji se. 3. znak, pas dolazi k vama po pomoć. Psi ovise o svojim vlasnicima i ako imaju neki problem ili su zbunjeni, oni će tražiti pomoć onoga kome vjeruju. Jeste li vi ta osoba? Ako pas dolazi k vama, znajte da vas voli i vjeruje vam, a ta ljubav i povjerenje je neograničena. 2. znak, pas vam dozvoli da dirate i uzimate njihovu hranu i igračke. Svi vlasnici pasa zasigurno znaju da psi sakupljaju grane, plišance i ostale stvari koje smatraju svojim igračkama, zar ne? Ako vam pas dozvoli da dirate i uzimate njihovu hranu koja im je zapravo osnova za preživljavanje i igračke koje ih čine sretnima, tada vam daje ono najbolje što ima i to je nevjerojatni znak ljubavi i povjerenja. I znak broj 1, pas vas uvijek slijedi i čeka. Znam da ste sigurno vidjeli slike pasa koji gledaju kroz prozor ili sjede i čekaju kada će se njihova najdraža osoba vratiti. Jeste li? Psi su društvene životinje i izuzetno im odgovara društvo. Ipak, oni slijede one kojima najviše vjeruju i kada nisu pored njih, tada postaju anksiozni i nesretni. Dakle, ako vas čekaju, to je jedno od najvećih znakova povjerenja u vas. Ako znaš za još neke znakove koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!